Dobro, dakle, kao što smo i očekivali, HDZ i dalje odbija bilo kakvu raspravu koja bi mogla dovesti do rasvjetljavanja svih činjenica vezanih za nemogućnost da Ivan Turudić zapravo stupi na dužnost iz razloga koji su poznati čitavoj javnosti, a ključan razlog je taj da on niti može biti neovisan, niti može vraćati povjerenje u pravosuđe, niti je neucijenjiv s obzirom na to da znamo kakve odnose ima sa ljudima, bilo onima koji su već osuđeni kriminalci, bilo onima protiv kojih su dignute optužnice ili se vode postupci. HDZ, uz primjetnu, moram reći, neugodu koja se vidi i kod njih, ustraje, dakle, na tezama koje dijeli Andrej Plenković i evidentno je da je izrazito važno i da smo to dobro predvidjeli da samo građani, zajedno sa građanima, mi kao opozicija možemo stvoriti pritisak kako do stupanja na dužnost Ivana Turudića ne bi došlo i kako bismo zaustavili zapravo ovo daljnje uništavanje institucija države. Zato pozivam još jednom sve da u subotu u 11 sati dođu na Markov trg i da kažu vladi Andreja Plenkovića što o tome misle. Želim reći još jednu bitnu stvar. Velik dio građana Hrvatske je jedinstvenog stava oko toga da je ovo imenovanje ne samo neprimjereno, ne samo pokazatelj da je HDZ korupcijska hobotnica, nego da se zapravo radi i o koraku koji nikad nismo smjeli preći. Velik dio građana se slaže da su kriminalci birali svog državnog odvjetnika da bi izabrali Ivana Turudića. I velik dio građana smatra da Hrvatska ne smije ići stopama Mađarske niti Srbije. I želim reći da među tim građanima postoje i oni koji glasaju za HDZ i oni koji su članovi HDZ-a. Da je čak i njima ovo neprihvatljivo. I da to neki od njih čak i jasno govore. Želim reći to zato što oni koji biraju HDZ, pa i oni koji su članovi, nisu svi dio korupcijske hobotnice. I jasno vide kuda Andrej Plenković vodi i ovu državu i HDZ. I ja se iskreno nadam da će i oni doći glasno i jasno to reći, jer i to je važno. Što bi za vas bio uspješan prosvjed? Za nas će biti uspješan prosvjed onaj na koji građani dođu to reći, građani koji su, kako da kažem, iz različitih, naravno da će najviše ljudi biti iz Zagreba, ali dolaze ljudi iz cijele Hrvatske, to nam je jako važno. Također nam je jako važno da ljudi imaju mjesto i vrijeme i infrastrukturu da kažu što ih muči. Ne znam jeste li čitali poruke na Facebooku, Instagramu i drugim društvenim mrežama koje ljudi ostavljaju zašto dolaze na prosvjed. I kada to čitate, shvatite koliko ljudi u ovoj zemlji ima osjećaj da im se ova vlada ruga, da uništava njihovo dostojanstvo i da doslovno napada na njihov zdrav razum. Evo, dakle, uspješan prosvjed će biti svaki onaj gdje će to glas građani moći glasno reći. Naravno da se nadamo da će doći pun Markov trg i da ćemo gromoglasno reći da je dosta i da idemo na izbore jer ovo više nema nikakvog smisla. Jel imate neku procjenu građana? Ne, nismo radili još procjenu. Zašto baš Markov trg? Kada je zakažu zato što je manji lakše je napraviti? Pa evo, ponovit ću što sam rekla neki dan. To što HDZ kaže, za mene je toliko irelevantno nakon svega. To što oni misle, ne zanima me niti na razini informacija. To što stranka osuđena za korupciju, koja po toj mjeri bira glavnog državnog odvjetnika, misli, mene ne zanima. Markov trg je mjesto donošenja odluka. S jedne strane je vlada, s druge strane je Sabor. Ko je biro Turudića? Vlada i na kraju Sabor. Je li to simbolično mjesto otpora vladi? Jest. Je li to mjesto na kojem trebamo tražiti izbore? Jest. A šta HDZ misli o tome? Kaj misli da bi trebala sam njih pitati gdje da radimo prosvjed?
I couldn't care less. A što se tiče ovih sigurnosti provjera, nije li zapravo sramotno da nitko ne zna proceduru uopće? I treba li ta pravila u istinu postaviti onako kako Bog da povede? Pa gledajte, pa to govori o tome koliko su nam institucije uništene. Govorim, evo sad već četvrtu godinu u Saboru, da 8 godina se sustavno uništavaju institucije i na način da se postavljaju ljudi koji nisu sposobni voditi te institucije i na način da se te institucije ucijenjuju ili podfinanciraju i ne mogu normalno funkcionirati i na način da imamo propise po kojima niti najboljim pravnicima u državi nije jasno kako neka procedura ide. To je, mislim, pa to je potpuno neprihvatljivo. Pa vi kad gledate Zakon o državnom odvjetništvu i kada gledate Zakon o državnom odvjetničkom vijeću, sve je propisano jasno za zamjenike glavnog državnog odvjetnika. Ali za glavnog državnog odvjetnika, ha, nije baš jasno. Ono što je jasno je da mora proći sigurnosnu provjeru. Jer da ne mora, pa ne bi tražili u aplikaciji da mora podnijeti pristanak na provođenje sigurnosne provjere. Po meni, zadnji trenutak kada se trebala raditi sigurnosna provjera je trenutak kada je vlada odabrala kog će predstaviti kao kandidata Sabor i o kome će Sabor glasati, tada je bio zadnji tren da se naruči sigurnosna provjera i napravi prije nego se o tome raspravlja i glasa u Saboru. Jer je potpuno nevjerojatno da bi se doveli u situaciju da se nekoga izglasa, a da se naknadno sazna da ima sigurnosne zapreke. Kao što smo se potencijalno, to jest HDZ, nas je potencijalno doveo u situaciju da je izabrao glavnog državnog odvjetnika protiv kojeg će se možda pokrenuti stegovni postupak. To je još isto na stolu. Nemojmo to zaboraviti. I šta će onda? Šta će onda biti? Koja će se onda procedura primijeniti? Znači, zadnji je tren da od ovog odustanu, da se poništi natječaj i da se raspiše novi natječaj. Dakle, ova odluka se mora promijeniti prije stupanja na dužnost. A ako neće, promijenit ćemo je nakon što dođemo na vlast. Hvala.